Ja sam Karlo Kutnjak i 2005. kad smo se skupili na trgu Bana Jelačića, bilo nas je svega 25. Rekao sam tada da cijela Hrvatska je trebala postaviti stjegove sa crnim florovima, ja sam ih objesio. Ne znam ko je to drugi učinio. Prijetili su mi da će me zatvoriti, kad su stjegovi uslijed vjetra, snijega i kišće bili raspucani. Onda su mi još više prijetili da to skinemo. Ja sam rekao, to je sada prava slika Hrvatske. I to je tako bilo. Išlo je svakog dana sve gore. Sada, kad su ovih dana progovorili njemački parlamentarci na čelu sa predsjednikom Lamertom, ja sam prije toga poslao pismo njemačkoj kancelarki, moje kancelarki, jer ja imam i njemačko i hrvatsko državljanstvo. Poslao sam pismo predsjedniku Lamertu i ovih dana sam dobio odgovor. Malo uvijen, diplomatski. Ali radit ćemo i dalje. I drugi 40 parlamentaraca. I gospodo, jednu stvar trebamo shvatiti. Dok nemamo lustracijski zakon, neće biti pravde u ovoj državi. I ja sam ultimativno tražio od kancelarke i od predsjednika Lamerta. Učinite sve da Hrvatska dobije lustracijski zakon. Jer to je upravo razlog da imamo takvo stanje kako imamo. Da danas Josipović ide u dom i nosi 100 milijuna koje je uzeo preko ZAMP-a, preko svojih, a da tu se bude ti 100 milijuna vraćao jednog dana u Hrvatsku. Ma koga on to pravi budalom? Ja sam mu napisao otvoreno pismo. Ja mu to danas kažem na ovom skupu, da laže, jer je u Mainzu, kada je bio, prošle godine, u siječnju, osramotio hrvatski narod, kada je trebao pred 600 ljudi iz svih zemalja koji su okolo zemlje Njemačke, došli u Mainz da čuju predsjednika glede moguće ulaganje u Hrvatsku. Nakon pol sata napustio sa svojom kamarilom i ništa nije rekao. I mi se čudimo zašto nemamo ulaganje u Hrvatskoj. Gospodo, ovo je sada zadnje što kažem. Jeste si postavili pitanje? Pa šta nama znači ove sve stranke koje imamo? Mi se trebamo udružiti, ima pameti. I trebamo ih sve smijeniti. Jer oni 20 godina su propastili za ono što smo se borili. Hvala vam.